Veliko srce Aleksandra Škorića, njegova ljubav kojom je obasipao bližnje i izraženi novinarski dar neće biti zaboravljeni, kao ni njegova ljudskost kojom je plijenio, poručeno je na komemoraciji u Prijedorskom pozorištu. Bio je neponovljiv, jedan, jedin, naš Flavio, naš bata, naš brat, prijatelj, lekar, učitelj. Na gradskom pravoslavnom groblju u Prijedoru od preminulog Aleksandra Škorića, pored porodice, kolega i prijatelja, oprostili su se brojni sugrađani, ali i prijatelji iz studentskih dana. Aco je nama bio drug i prijatelj i drugarica i brat. Sve to u isto vrijeme. Pored brojnih telegrama saučešća kolega novinara i medijskih kuća koji su stigli povodom Škorićeve smrti, izraze saučešća uputila je predsjednica vlade Željka Cvijanović. A u telegramu predsjednika Dodika istaknuto je: smrt Aleksandra Škorića predstavlja nenadoknadiv gubitak za njegovu porodicu, prijatelje, radne kolege, ali i za novinarstvo u Republici Srpskoj, u kojem je ostavio neizbrisiv trag. Saosjećajući u bolu koji vas je zadesio, upućujem izraze mog najdubljeg saučešća. Odlazak Aleksandra Škorića u srcima svih koji su ga voljeli ostavit će nesagledivu prazninu, ali uspomena na velikog čovjeka i novinara živjet će vječno.